kakve sve uloge je imao pjesnik u predislamskom arapskom društvu. U čemu se Kur'an razlikuje od poezije? Božja objava počela je tako što je Muhammedu bilo naređeno ikre, to jest uči, a u stvari recituj. Jer ovdje više odgovara recituj, pošto su qiraat u značenju recitacija i qari kao recitator, termini koji su već bili u upotrebi u tadašnjem arapskom društvu. Naravno, odnosili su se na pjesnike. Dakle, prvom objavom ikre, recituj u ime tvog gospodara koji stvara, uzvišeni Bog naređuje Muhammedu da izađe na Megdan pjesnicima. Prvo pjesnicima. Zašto baš pjesnicima? To će nam biti jasnije kad pogledamo kakav položaj je imao pjesnik u predislamskoj Arabiji. Pa otprilike, pjesnik je bio ono što su mediji danas i još više. Inače, pjesništvo je bilo možda jedina umjetnost predislamskih Araba. Ali arapski pjesnik nije bio samo umjetnik. On je bio čovjek, Arapi su vjerovali, koji je imao posebno znanje, skriveno od običnih ljudi. Vjerovali su da je pjesnik u vezi sa nevidljivim silama i da njegova pjesma u kojoj se neko izvrgava podsmijehu ili pjesma u kojoj su opjevane nečije slabosti, da takva pjesma donosi loš glas, nesreću i propast toj osobi. Upravo isto ono što nekome mogu učiniti i mediji danas. Pjesnik je bio u stanju podići svoje pleme na akciju, odvesti ga u rat ili odvratiti ga od borbe. U miru on je mogao biti prijetnja javnom poretku. Njegove usluge kao borca perom i kao novinara svog vremena tražene su i na kraljevskim dvorovima. Pjesnik je u isto vrijeme bio i tvorac i prenosilac javnog mišljenja. Termin katolisan, doslovno preveden odsjecanje jezika, koristio se kad je trebalo pjesnika podmititi ili spriječiti ga da nekog opjeva u negativnom svjetlu. Pored toga, pjesnik je bio i prorok koji je najavljivao budućnost. Bio je vođa, govornik i predstavnik svoje zajednice. Bio je njen historičar i naučnik. Poznavao je granice pašnjaka i koliko koje pleme ima na njih prava. Bio je upućen u porijeklo pojedinaca i porodica. Poznavao je sve uspjehe predaka iz svog plemena. Također, bio je dobro upoznat sa psihologijom rivalskih plemena, posebno sa njihovim neuspjesima iz prošlosti. Njegov zadatak je bio da razotkriva njihove nedostatke i u svojim pjesmama izvrgava ih ruglu. Dakle, u arapskom predislamskom društvu pjesnik je zauzimao visoko i utjecajno mjesto. I, kako rekoh, obični ljudi bili su toliko opčinjeni njegovom poezijom da su vjerovali da je on u vezi s nekom nadprirodnom silom. Stoga je pjesnik sigurno igrao ključnu ulogu i u čuvanju arapske tradicije, kao i odbrani njihove paganske vjere od kršćanskih i jevrijskih misionara. Još nešto zanimljivo i što je dobro znati. Jedan uspješan, popularan predislamski pjesnik imao je svog pjesničkog šegrta. On se zvao, pogledajte kako, Ravija. A njegov zadatak je bio da nauči pjesnikove pjesme na pamet i recituje ih u javnosti pred publikom. Da recituje arapski qara. Dakle, on je bio recitator ili qarija. Danas u islamskoj terminologiji ravija je onaj ko pamti i prenosi poslanikove hadise, a kare je onaj ko recituje ili uči Kur'an. Prve karije su bili i hafizi Kur'ana, oni koji su pamtili Kur'an i učili ga u mjestima u koje bi ih slao Božji poslanik. Historija bilježi slučajeva i ubistava tih prvih karija.
Tako jedne prilike ubijeno ih je desetorica, a druge u masakru kod jednog izvora od njih 40 preživjela su samo dvojica. Znači, Muhammed je koristio već postojeću praksu tadašnjih pjesnika kao metod za pamćenje, čuvanje i prenošenje Kur'ana. Također, zanimljivo je da su postojali lanci pjesnika, u smislu da jedan prvo bude učenik nekog majstora u pjesništvu, uči njegove pjesme i njegovu pjesničku tradiciju, a kasnije on sam postaje učitelj svog nasljednika koji opet promoviše pjesme i nastavlja pjesničku tradiciju prvog učitelja. Isti sistem vidimo i kod prenosioca hadisa. Jest, imamo lance prenosioca hadisa ili ravija koji jedni drugima na sličan način prenose hadise, odnosno sunnet poslanika Muhammeda. Kako rekoh, arapski pjesnici su bili u stanju da upravljaju srcem i emocijom svojih slušatelja. Bili su u stanju da ih uzbude i smire, da ih pokrenu i zaustave. Zbog toga njih, te sljedbenike pjesnika, Kur'an naziva ljudima u zabludi. Zalutali ili gavun, vašu'ara'u jettabi'humul gavun, a pjesnike slijede zalutali. Zalutali jer umjesto razuma njih vode emocije, a te emocije hrane pjesnici svojim pjesmama. Dolazi Kur'an sa svojim efektom da zarobi pažnju, da fascinira, ali umjesto pjesničkih imaginacija Kur'an nudi životne istine. Kur'an svojom formom možda i ponekad liči na poeziju, ali sadržajem potpuno se razlikuje. Jer Kur'an govori o čistoj istini, pravo izbilji i pomaže čovjeku da je pronađe. Innahu laqawlun faslun ma huwa bil hazl. To je govor koji rastavlja istinu od neistine. Lakrdija to nikakva nije. Muhameda su optuživali da je pjesnik. Huwa sha'ir, govorili su. Ma huwa bi qawli sha'ir. To nisu riječi pjesnika, branio ga je sam uzvišeni Bog. Ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lah. Mi ga nismo pjesništvu učili. Njemu to ne priliči. Uglavnom, objavom Kur'ana počela je borba za srca i duše ljudi. Na jednoj strani Bog, njegov poslanik i vjernici, a na drugoj faraoni i njihova desna ruka, pjesnici kao mediji svog vremena i kreatori javnog mišljenja.